Sveti Ignjatije Brjančaninov u čuvenom slovu o spasenju ovako počinje: jer i mi smo, braći i sestri, u potrazi za spasenju. Čujete i sami da se mnogo govori o spasenju, da li će se spasti, je li se spasio, spasava li se, kako se spasiti. Znači, imamo problem, negdje ga doživljavamo i imamo potrebu za spasenjem. Međutim, mnogo je važno da lociramo problem, da vidimo u čemu se zapravo problem sastoji, gdje je nastao, koga je izazvao i na koji način je on izazvan, koja su sredstva upotrijebljena da bi problem bio izazvan. I, što je mnogo važno, ova nedelja nas na to posebno podsjeća, kako je bilo prije nego što je problem nastupio. Jer i kad smo bolesni, mi težimo zdravlju, jer je bolest odvajanje od zdravlja, a proces izlečenja je povratak zdravlju. Tako i mi, spasenjem, mi se vraćamo nečemu. Mi smo od nečega otpali, pa se njemu vraćamo. E sad, mnogo je važno, mnogo važno, braći i sestre, jer u suprotnom ništa od ovoga neće imati smisla. Svako od vas, bez ovog učenja, potpuno ima pravo, vjerujte, da odustane. Zašto bi se dalje trudio? Pa čemu smisao? Da posti, pazite, znate kako je to maltretiranje, kako je to nagomilavanje besmislenih obaveza. Možete zamisliti, post, to nije jedan post, nego to su 4 posta, braći i sestri. Pa ne samo 4 posta, nego srijeda i petak, pa onda svake nedelje liturgije, pa malo, malo, pa eto ti neki praznik, pa eto ti neka bdenja, pa eto ti neka osvećenja, pa evo ti ovo, pa evo ti ono. Čitava godina ispunjena nečim. I mi uključujemo se u život crkve, a zapravo ne znamo koji je smisao. A znate što je to? To je robije. Vjerujte, to je robije, to je nepodnošljivo. Zato mnogi ljudi ne ulaze u crkvu, pa ne padamo na pamet. Da se odvoji od omiljenog zalogaja, od omiljenog komada mesa, ni zbog čega, ma ne padamo na pamet. Da ide ujutro na liturgiju, ostaje tamo sat i po dva. Ili da metaniše sa narodom. Pa znate, mnogi uđu u hram, vide narod metaniše, oni se sablazne. Oni misle da smo potpuno odlijepili. Ima mnogih, vjerujte mi, koji smatraju da ljudi koji idu u crkvu, to je, znate, pa nažalost, većina smatra, to je puklo, to je gotovo, to eto ide, to nema kud više, to ni u kući više niko ne prima, eto tamo crkva, skupili su se tamo i šta oni tamo rade, to je njihovo. Znate, tamo prilike, to je neka zona teško oboljeli. Kao neki, onako, kao, kako se to kažu, ti neki rezervati, znate. Neke ih tamo ne smetaju nikome i... A vidite, tačno, to je istina. I mi uopšte ne treba, vidite, mi ne treba da se stidimo toga. Tačno je sve to. To su bolesnici. Tačno. Bolesni smo. Ali ne možeš ti da me izliječiš. Nego će Hristos da me izliječi, a ne ti. Ti možda konstatuješ da sam bolesan, a ne možda me izliječiš. A Gospod me iscijeljuje. Pa da ti pokažem, da vidiš kako je iscijelio ovoga, onoga. Pa vidiš kako im kosti mirišu. Pa da vidiš ovo, pa da vidimo šta se sve tamo izdešavalo, kakvih sve pozitivnih posljedica, koliko spaseni, koliko lijepih ljudi, lijepih žena, to jest svetitelja. Sve je to Gospod iscijelio. Pa da vidiš tamo Mariju Egipćanku, pa da vidiš Mojsija razbojnika, pa da vidiš ovoga, pa da vidiš onoga. Sve ljepši do ljepšega. Znate? A sve ih je Hristos iscijelio. Svi su došli bolesni, jedno ih sad sveti i od angela ljepši. I treba, i to je dobro, braći i sese, da nas svijet smatra takvim, jer to je jasan znak da smo ipak ušli u crkvu, jer crkva ne pripada ovome svijetu, znate. Čim mi imamo mjesto u svijetu, to je sumnjivo, i to blago rečeno sumnjivo,
Čim hrišćanin može i u svijetu, čim može malo da pleše i u svijetu, a može i u crkvi, to ništa ne valja. Znate, to ne može tako. Jer crkva nije od ovoga svijeta. Duh crkve nije od ovoga svijeta. Hrišćani u svijet, pravi hrišćani, u svijetu imaju žalost, tugu, da pazite tugu, ne čamotinju, nego muku, napetost. Evo, ovih dana, pa malo smo uvatili širi krug putujući, pa vidimo sve te reklame, najave, programe, firme, šta sve ne. I nekako smo doživjeli da su to mrtvačke fleke ovoga svijeta. Neprestano ispada toliko toga besmisleno i toliko toga bezbrojno mnoštvo nekih signala, nekih simptoma, a u pitanju je jedna velika lešina i mnogo tih mrtvačkih fleka. I sve novo, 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 a u crkvi uvijek isto, uvijek svježe, po prirodi vječno i nema potrebu za promjenama, nema potrebu za inovacijama. Sveti Đorđe, što bi ga mijenjali, tako? Ništa mu ne fali. Đurđev dan nikako da nam dosadi. Što bi mijenjali Vaskrs? Što bi mijenjali Božić? Što bi mijenjali Bogojavljenje? Što bi mijenjali Vaznesenje? Zamislite. Što bi mijenjali bilo što u crkvi? I zato duh ovoga svijeta i duh crkve, koji je duh sveta, ne mogu zajedno. I hrišćani kao nosioci duha svetog ne mogu u svijetu, braći i sest. Pritom, mi ne osuđujemo svijet, ne smijemo da ga osuđujemo, ali mi ne pripadamo ovome svijetu. To u početku jeste bolno, taj proces evakuacije, odvajanja, to nekad zna da bude i tekako bolno, jer u pitanju nekad mogu da budu i najbliži, jer Gospod je rekao, nisam došao da donesem mir, nego mač. I došao sam da odvojim djecu od roditelja, muža od žene, brata od sestre. U kojem smislu da odvaja? Ako je sestra u duhu ovoga svijeta, a brat u duhu Božijem, oštrica blagodatnog mača ih odvaja. Krvna veza nije jača od duhovne. I koliko imate takvih primjera, jer su zaista ljudi odvojeni, to jeste bolno, ali je i neminovno. I tu je potrebna i hrabrost, i odvažnost, i duh ispovjedništva. I to je jedan od najosjetljivijih trenutaka, jer mnogi, zahvaljujući emotivnoj privezanosti za duh ovoga svijeta, odreknu se, ne izdrže i naprave kompromis koji nije moguć. Pokušaju da služe i Bogu i Mamonu. I Gospod se tu povlači. On vidi da je vojnik odustao, da je dezertirao. Nažalost, takvih primjera ima sve više.